povratak. Ti i ne slutiš moj povratak i moju blizinu. U noći, kada šumi u tvojom uhu tiha mjesečina, znaj. Ne koraca mjesečina oko tvoje kuće. Ja lutam plavim stazama u tvojem vrtu. Kad koračajući cestom kroz mrtvo svjetlo podne, staneš preplašena krikom čudne ptice, znaj, to krik je moga srca s blizih obala. I kad kroz suton vidiš crnu sjenku što se miče, s onu stranu mrke mirne vode, znaj. Ja koračam utpravan i srećan kao pored.